Malo je ratnih brodova zaslužilo svoje mjesto u pomorskoj povijesti još u trenutku porinuća. Jedan od takvih bio je prvi američki nuklearni nosač zrakoplova Enterprise, porinut 24. rujna 1960. godine. Sa svoja 342 metra dužine i 94 tisuće tona pune istisnine, bio je to tada najduži i najteži brod u svijetu. Tu je titulu zadržao sve do 1972. kada ga je nadmašio prvi nosač iz klase Nimitz. No drugi razlog mnogo je važniji, stoga što je Enterprise bio prvi nosač zrakoplova na nuklearni pogon. Prvotno se planirala gradnja još 5 brodova iste klase, ali se zbog prevelike cijene od 450 milijuna dolara od toga odustalo. Ipak, iskustva operativne uporabe Enterprise-a pokazala su da je taj nuklearni div, unatoč visokoj nabavnoj cijeni, isplativiji od onih s klasičnim pogonom. Stoga je američka ratna mornarica uskoro počela graditi nuklearne nosače klase Nimitz. Stari Enterprise plovi i danas, i dalje vrlo opasan. Nosi 72 zrakoplova i ima posadu od 3000 ljudi. Prvi mu je zadatak bilo praćenje prvog orbitalnog leta astronauta Johna Glenna. Enterprise je u sklopu druge flote sudjelovao i u blokadi Kube, a zatim je 1964. zajedno s još dva ratna broda na nuklearni pogon krenuo na povijesno 30.565 milja dugo putovanje oko svijeta, obavljeno bez izmjene goriva. Sudjelovao je i u Vijetnamskom ratu, iz kojega je povučen u dva navrata. Prvi put kad je zbog zarobljavanja američkog špijunskog broda Pueblo upućen prema Koreji i drugi put jer mu je na palubi eksplodirao zračni projektil. Cijeli ga je svijet 1975. gledao na televiziji kako u dramatičnim okolnostima evakuira američke državljane iz Saigona. Enterprise je bio i prvi nosač na nuklearni pogon koji je 1986. prošao Suezkim kanalom tijekom priprema za napad na Libiju. Ponajviše je službovao u Perzijskom zaljevu, gdje je sudjelovao u gotovo svim zaljevskim sukobima i ratovima. Plovio je i Jadranom tijekom osiguranja zračnog prostora Bosne i Hercegovine. Bez obzira na to kada će otići u mirovinu, Enterprise će oboriti još jedan rekord. Biće je nosač zrakoplova s najdužim stažom djelatne vojne službe.